Operacijom Ljeto 95. hrvatske postrojbe oslobodile su u susjednoj Bosni područje od 1600 četvornih kilometara, uključujući gradove Bosanskog Grahovo i Glamoč. Zauzimanjem Grahova 29. srpnja 1995. hrvatske snage izbile su na prilaze Kninu i presjekle komunikaciju Knin-Drvar-Banja Luka, čime se Knin i cjelokupno okupirano područje sjeverne Dalmacije našlo u poluokruženju. Operacija Ljeto 95. počela je samo tri dana nakon što je potpisana takozvana Splitska deklaracija o suradnji hrvatskih i bošnjačkih vojnih snaga, čime je legalizirana prisutnost i djelovanje hrvatskih snaga na području BiH. Njome se je željelo spriječiti da vojske bosanskih i hrvatskih Srba osvoje Bihać. Zadaća je izvršena na dva smjera napada. Na Crni Lug, Bosansko Grahovo, napad su počele 7. gardijska brigada i 9. bojna HOS-a 114. brigade. Neprijatelj je imao dobro organiziran sustav obrane, ojačan ljudstvom pristiglim s bihačke bojišnice. Stoga je na desnom krilu drugi dan napada uvedena druga bojna termiti 9. gardijske brigade, koja je probila neprijateljske linije i oslobodila važno uporište Nos. Potom je u napad uvedena 4. gardijska brigada, što je ubrzalo operaciju, te su 28. srpnja 7. i 4. brigada ušle u Bosansko Grahovo. Na drugom smjeru napada, planina Šator, Glamoč, djelovali su 1. hrvatski gardijski zdrug, 81. gardijska bojna, 3. bojna 1. gardijske brigade HV-a, postrojbe Hrvatskog vijeća obrane i specijalna policija MUP-a Herceg Bosne. Na tom smjeru neprijatelj je također imao dobro utvrđene položaje na planini Staretini, ali hrvatske su snage već 27. srpnja izbile pred Glamoč. Osim što su ovim silovitim udarom spasile područje zapadne Bosne od genocida, poput onog u Srebrenici, operacijom Ljeto 95. hrvatske snage napravile su zadnji potreban korak za pokretanje vojno-redarstvene operacije Oluje.